Poštovani posjetitelji i ljubitelji nogometa, dobro večer, dobrodošli na stadion Pecara u Širokom Brijegu, na kojem će se odigrati utakmica 18. kola BH Telekoma Premier Lige BiH između nogometnog kluba Široki Brijeg i nogometnog kluba Zvijezda 09. Molim vas da imate na umu da u nogometu nema mjesta za bilo kakav oblik diskriminacije, pa vas molimo da se pridržavate pravila ponašanja na stadionu, podržavate svoju ekipu na dostojanstven način i u sportskom duhu fair playa, te da također ne koristite nikakva pirotehnička i slična sredstva. Uživajte u utakmici. Evo i sastava momčadi za Zvijezdu 09 igraju. Broj 12 Milun Avramović, broj 5 Haris Mehmedagić, broj 6 Augusto Korija, broj 10 Petar Predragović, broj 11 Ognjen Đermić, broj 13 Bojan Marković, broj 14 Kristijan Tojčić, broj 16 Dušan Babić, broj 17 kapetan momčadi Slaven Stepanović, broj 20 Vukašin Benović, broj 24 Badara Badji, trener momčadi Adnan Zunđović. Za nogometni klub Široki Brijeg igraju broj 1 Martin Zlomislić, broj 2 Branimir Cipetić, broj 3 Josip Kresić, broj 5 Bernardo Matić, broj 7 kapetan momčadi Dino Ćorić, broj 10 Viktor Angelo, broj 14 Mateo Marić, broj 24 Dominik Kovačić, broj 28 Ante Krkač, broj 32 Dražen Bagarić i broj 35 Ivan Edin, trener momčadi Toni Karačić, sudac Sabrija Topalović Zenica, pomoćnici Boris Dujmović Mostar i Jure Musačiklu, četvrti sudac Mario Djelić Veneruka, promatrač Antonio Blažević Mišići, delegat Amir Hadžić Velika Paduša. Thank you.
6 minuta susreta, široki bijeg, Zvijezda 0-9-2-0, zgodivak je postigao Viktor Angelo. Thank you.
Izmena momčadi i Zvijezde, iz igre izišao s brojem 24, Badra Bađi, u igri je s brojem 8, Igor Blagojević. Thank you.
Ovo nije delegata utakmice, delegat utakmice moli da se fotografija koja se nalazi kod jednih navijača Škripara ukloni, u protivnom utakmica će biti prekinuta. Žuti karton broj 14, Mateo Marić. Thank you.
Znovu ti da će prekrati. Hvala da se učiniš na tako. Da se učiniš na tako. Ma non è un problema, è un problema.
Za koji trenutak utakmica će se nastaviti. Utakmica će se nastaviti, molim vas malo podrške našim nogometašima. Još jednom molimo za fer i korektno navijanje, hvala lijepa. Thank you.
nekako... Thank you.
Žuti karton broj 7, Dino Čović. Izmjena u ekipi Zvijezde, iz igre išao s brojem 13 Bojan Marković, u igre s brojem 15 Sretan Milošević. Thank you.
žuti karton broj 15, Sreten Milošević. Thank you.
Žuti kampion broj 28, Ante Hrkač. Široki brijeg Zvijezda 09-3-0, zvolitak je postigao Viktor Amelov. Offside.
Izmena Momčani Širokobijega, iz igre izlazi s brojem 32 Dražen Bagarić, u igru ulazi s brojem 8 Petar Franić. Izmjena Momčadi i Zvijezde, iz igre izlazi s brojem 17, kapetan Momčadi Slavena Stjepanović, u igru ulazi s brojem 19, Dejana Živković. Izmjena Momčadi i Širokobijega, iz igre izlazi s brojem 10 Viktor Angelov, u igru ulazi s brojem 21 Stipe Jurić. Thank you.
82. minuta susreta, Široki Brijeg, Zvijezda 4-0. Zvoditak je postigao Stipo Jurić. Još se bio na Drinskoj, ne znam bio koji. Gdje bila, bila na jasno. Nije meni gore pana kao. Izmjena Momčani Širkog Lijeka iz igre izlazi s brojem 7, kapeta Momčani Nino Ćorić u igru izlazi s brojem 22, Zvonimir Vukoja.
tamo njega gledam. Trića sigurno radi oni izmjena. Žuti karton broj 5, Karis Mehmedbagić. Subačka nadoknada, 2 minute. Kraj susreta, široki briga Zvijezda 09, 4-0, zgodike su postigli prva minuta Dina Ćorić, 6. i 67. Viktor Angelov i 82. Stipe Jurić.